svima koji smo ovdje pomenuli, vašim precima, kojih se sjećamo uvijek i sa vjerom u živoga Boga, nadamo se i ponovnom susretu sa njima u neprolaznom carstvu Hristovom. Sjećamo ih se, naravno, prvenstveno zbog toga da bi se pomolili za njihove duše, ali i tim sjećanjem čuvamo i naše duše i čuvamo duše svih nas, bez obzira kojoj su strani tada pripadali. Jer sjećanje omogućuje da se pokajemo za naše grijehe koje smo uradili. A zaborav, on ne donosi ništa dobro. On ne donosi pokajanje, on ne donosi bratski oproštaj, bratsku suzu. Ono nam ne omogućava da se poklonimo ranama naše braće. I jednostavno zaborav, kao što smo i vidjeli u našoj istoriji, kad se nešto prepusti zaboravu i kad ne smije da se pomene, onda, nažalost, često donese to i novo zlo. Ja sam odrastao isto u jednoj porodici čiji su preci nastradali na Zidanom mostu. Sad sam skoro sahranio mog oca i on me nikad nije učio ni mržnji, ni o svetoljubivosti, niti ničemu bilo sličnome tome. Ali se uvijek s radošću u srcem, sa ljubavlju, sa pobožnošću sjećao svojih djedova koji su ostavili kosti neznano gdje i pružao je time nadu nama da ćemo se mi s njima ponovo sresti, a svima ostalima je pružao priliku za pokajanje. Dakle, nemojte da se stidite, nemojte da se bojite da pominjete svoje pretke, pominjite ih i znajte da je to nada napretka čitavog našeg društva i čitave naše zajednice. Jer preko zločina se ne može preći zaboravom, nego samo praštanjem, pokajanjem i poklanjanjem pred bratskom ranom i bratskom suzom i onome kome smo zadali ranu, da je poljubimo i da se izmirimo, ako Bog da. Neka je carstvo nebesko svima ovdje pomenutima, a svima okupljenima neka je zdravlje, sreća i napredak. Amin Bože. Blaženom usnuću vječni pokoj daruj Gospode, usnulim slugama svojim i učini vječni spomen. Vječno je.